Evo, dobro večer svima. Ukratko, večerašnji Ubikov panel, tematika je bila naš hrvatski novi zakon o sprječavanju pranja novca i financiranja terorizma. Zašto? Zato što uskoro dolazi jedan sveobuhvatni regulatorni okvir koji će, možemo reći, cjelovito urediti pružanje usluga povezanih sa kriptoimovinom i cijelu kriptoindustriju, kako na lokalnoj, tako i na europskoj razini. Šta to znači za nas u Republici Hrvatskoj, za sve one koji sada pružaju takve usluge, primjerice mjenjače ili skrbnike i one koji će to tek postati? To znači da oni sada postanu potpuno regulirani. Dakle, njih će regulirati HANFA, oni će se upisivati u registar, morat će određenu proceduru proći sukladno zakonu, a donosi i obveznicima koji postoje nekakve nove obveze. Najznačajnije za istaknuti je možda ova obveza dubinske analize, odnosno prikupljanja podataka o stranci, koja će se sada raditi uvijek kada transakcija je vrijednosti 1000 eura. Šta to znači za naš svijet? To znači da će to biti za jedan prosječan KASP, odnosno za jednog prosječnog pružatelja usluge povezano sa virtualnom imovinom, više posla, jer na više transakcija će on morati utvrđivati ko je njegova stranka, da li je identitet te stranke upravo taj za kojeg se ona predstavila, morat će tehnički provjeriti njezinu osobnu iskaznicu, drugi identifikacijski dokument i te sve podatke čuvati kako bi dao nadležnim tijelima na raspolaganje u slučaju potrebe. Možemo reći da je to neki najvažniji dio nove regulacije na lokalnoj razini, jer značajnije mijenja opseg postupanja obveznika sa transakcijama. Što se tiče nekakve europske regulative, bitna je uredba o prijenosu informacija koja već postoji i koja se primjenjuje u redovnom financijskom svijetu na novčane transakcije, koja se sada transponira i u svijet virtualne imovine. Šta to znači za nas? To znači da ćemo mi prilikom provođenja transakcija morati prikupiti i čuvati podatke o našim korisnicima, odnosno o pošiljatelju i primatelju, kako bi bila sljedivost informacija dokaziva. Dakle, cilj ovog prikupljanja i primjene ove uredbe je također u nekom širem opsegu sprječavanje pranja novca, sljedivost i transparentnost transakcija. Zatim imamo MiCA, koja je uredba koja će cjelovito regulirati cijelo tržište. Evo, Karla, ti možeš reći detaljnije. Dakle, sama uredba se odnosi na tržište kriptoimovine. Ona nam pruža dosta definicija koje nismo imali do sad. Primjenjivat će se direktnom implementacijom na sve države članice, pa kako na sve države članice, tako i na Republiku Hrvatsku. Daje određene definicije i o vrstama takozvanih tokena. Poglavito se osvrće na, dakle, izdavatelje same kriptoimovine i također to je s jedne strane, a s druge strane se odnosi na pružatelje usluga, baš o čem je i Morana pričala, pružatelje usluga u vezi sa kriptoimovinom. Dakle, sve je nekako isprepleteno, ovo je sa europske strane, ovo je sa hrvatske strane. Također ta uredba nameće određene obveze za KASP-ove, odnosno pružatelje usluga kojih će se morati pridržavati i bitno je reći da postoji još vrijeme prilagodbe kada zakon stupi na snagu, što se očekuje, ajmo reći, u prvom mjesecu 2023. godine, ali to još nije sigurno. I 18 mjeseci nakon toga ta uredba stupa na snagu u Republici Hrvatskoj, što znači da će se sve ono što piše tamo početi primjenjivati i kod nas direktno. Evo ga, to je ukratko to. Što je zapravo najveći problem za predstavnike kripto zajednice, osim recimo ovih 1000 eura? Što ih najviše muči? Pa ja mislim da ih najviše muči upravo činjenica da određene podatke će morat prikupljati i odavati, zato što je u kripto zajednici taj pseudo aspekt dosta važan. Dakle, oni bi voljeli svi ostati anonimni i to je ok do jedne određene granice, ali moramo prihvatiti da regulator ipak zahtjeva nekakva pravila. Ono što će biti dobro, potpuna regulacija će donijeti jednu vjerojatno otvorenost šire publike ka kriptu, zato što do sad smo vidjeli da postoji jedno nepovjerenje prema toj industriji, zato što je ljudima nepoznata. Onog trenutka kad ona bude potpuno regulirana, ja vjerujem da će se tu otvoriti vrata za ljude koji malo znaju o njoj, da joj ipak poklone povjerenje. Tako je, će onda dobiti pravo određenu
pravnu sigurnost Tako u to je. što rade, jer će znati da će biti zaštićeni od strane određenog tijela. Evo ga. Hvala. Hvala. Hvala.